Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jedne nacionalne manjine. Emisiju započinjemo s našim Česima. A što su oni to zanimljivo pripremili, saznajte u minutama pred nama. Gospodine Lipovac, večeras ovdje jedno zanimljivo predavanje. Što nas očekuje ukratko? Imamo predavanje posvećeno Sofiji Hotek, koja je bila supruga nadvojde Franje Ferdinanda, koja je ubijena u Sarajevu, u atentatu u Sarajevu prije 110 godina, bit će godišnjica 28. lipnja ove godine. Kao što je poznato, s njime zajedno ubijena je njegova supruga, koja je nama u hrvatsko-češkom društvu zanimljiva, zato što je bila Čehinja. Bila je zapravo zvala se Sofija, Sofija iz obitelji Hotek, odnosno Žofije Hotkova, kako zovu Česi. A nikad zapravo ona je dosta bila ovako u sjeni, jer je uvijek naglasak bio na Franju Ferdinanda kao glavnu žrtvu atentata. I ovo je možda prvo predavanje uopće u povijesti ovdje u Hrvatskoj, da se gdje u fokusu predavanja upravo Sofija Hotek. Koliko je, evo, Sofija, sami ste rekli, zapravo i nije toliko prepoznata kao povijesna ličnost? Da, je bila supruga nesuđenog austrijskog cara i ugarsko-hrvatskog kralja i hrvatskog i češkog i tako dalje, kao što znamo, austrijski vladari imali su dugačke titule. Znači, njen suprug, da je poživio još dvije godine, on bi naslijedio Franju Josipa i postao bi austrijski car i ugarski kralj, dakle i hrvatski kralj. Međutim, ona ne bi postala carica i kraljica, jer ona je bila iz niže plemičke obitelji, znači grofovske, samo grofovske, što bi se reklo, i nije bila u istom rangu kao Habsburgovci. I kad se ona vjenčala sa Franjom Ferdinandom, dakle, koji je bio nečak Franje Josipa i preselo nasljednik njegov, naime, sin Franje Josipa je bio Rudolf, koji se počinio samoubojstvo, znači 1889. Prema tome, onda nije više imao muških potomaka, onda je njegov nečak Franjo Ferdinand postao preselo nasljednik. Međutim, budući da ono ženio plemkinju koja je bila iz samo grofovske obitelji, a ne iz nekakve dinastije, recimo europske vladajuće, onda su se obvezili da je to takozvani morganatski brak, prema kojem ona nema pravo nositi titulu carice i kraljice, i njihova djeca ne bi mogla biti nasljednici prijestolja. Prema tome, djeca Franje Ferdinanda i Sofije, imali su troje djece, da je on postao car i da je Austro-Ugarska opstala, oni ne bi bili nasljednici, nego bi dakle bio vjerojatno njegov nečak ili netko. Tako da je zanimljivo s te strane taj njihov brak. Dakle, se on zapravo, on koji je bio pripadnik, znači vladajuće obitelji Habsburgovac, je zapravo se solidarizirao čak sa svojom suprugom, jer oni su čak izbjegavao ići na neka javna događanja gdje se ona nije smjela pojaviti. Dakle, to je bila jedna ovako zanimljiva ljubavna priča. I zajedno su eto poginuli u Sarajevu 28. lipnja 1914. Dakle, bit će uskoro 110 godina. Osim ovog predavanja, vaša udruga organizira li neke druge aktivnosti, evo, do kraja lipnja? Do kraja lipnja ne, ali inače ove godine imamo puno ovako događanja raznih, jer ove godine se jako puno godišnjica okruglih navršava. I to ne ovako 110 koja je ovako isto okrugla, ali imamo puno okruglih godišnjica, čak sa dvije nule. Recimo, imali smo 200 godina rođenja Bedžiha Smetane, obilježava se ove godine, navršilo se u ožujku i cijelu godinu se u Češkoj obilježava, čak je godina češke glazbe tim povodom, pa smo imali predavanje o Bedžihu Smetani, pa onda je bilo, u početkom lipnja je bila 100. godišnjica smrti Franca Kafke, pa smo imali predavanje o njemu, pa 600 godina smrti najvećeg češkog vojskovođe Jana Žiške, pa smo njemu imali predavanje. Imat ćemo u jesen, bit će 150. godišnjica rođenja Marije Radić, koja je bila Čehinja, supruga Stjepana Radića, pa ćemo imati predavanje posvećeno, i književnu tribinu, jer se ovoga navršava već nekoliko 100 godišnjica čeških književnika, pa ćemo imati jednu književnu tribinu posvećenu češkim književnicima Jozefu Škvorickom, Iržiju Šotoli, pa 100 godina smrti Iržija Volkera, tako da ima, baš se poklopilo, i 150. godišnjica Češke besede Zagreb, koja je najstarija udruga ne samo češke manjine u Hrvatskoj, nego bilo koje češke manjine u Hrvatskoj. Pa ćemo onda i naše društvo će dati doprinos toj proslavi. Vrlo raznolik, bogat program. Osim vaše udruge, odnosno s kojim još češkim udrugama u Zagrebu surađujete intenzivno? Znači, surađujemo s Češkom besedom Zagreb zapravo od početka, od kad smo osnovani na Hrvatsko-Češko društvo, osnovano 1992. I od početka djelujemo zajedno s Češkom besedom u njihovim prostorijama, koristimo njihove prostore, dakle ovaj Češki dom gdje se sad nalazimo je vlasništvo Češke besede Zagreb. Tako da zajedno znamo i koordinirati neke aktivnosti i kažem, naši članovi dolaze na njihova događanja, njihovi članovi na naša, tako da jedno ovako simbiozi živimo, a surađujemo koliko možemo i s drugim udrugama u Hrvatskoj, češkim udrugama, jer postoje, mislim, 32 češke besede, dakle kao u Zagrebu postoje još 30 u drugim dijelovima Hrvatske, najviše na području Daruvara, pa onda povremeno surađujemo s njima, tako da evo, znači, svi zajedno doprinosimo tim hrvatsko-češkim vezama, da bi bile, koje su inače jako dobre, a da budu još bolje. Tko je zapravo bila Sofija, otkrio nam je i sam predavač, gospodin Željko Valentić. Pa bila je u prvom redu jedna izuzetno obrazovana i zanimljiva žena i, nažalost, žrtva atentata u Sarajevu, koju uskoro ne slavimo, nego tugujemo 110. obljetnicu. Pa mislim da prvenstveno zbog Ferdinanda i Sofije tugujemo u prvom redu,
i zbog toga što je bila, dakle, snažna i obrazovna žena koja je sigurno utjecala na svojega supruga da zastupa tezu o trijalističkom karakteru monarhe, gdje bi slavenski element, a time i hrvatski, češki, slovački, srpski ušao u ime monarhe. Da li bi bila to Slovenija, Slavija, nije bitno, Austro-Ugaro, Slavija, Austro-Ugaro, Slovenija, sada nije bitno. Je li ona po nečem bila atipična žena tog doba? Pa bila je atipična zato što je bila hrabra, odlučna, jednako kao i njen suprug, koji su unatoč tome što njihov brak proglašen morganatskim, što znači da njihova djeca i nasljednici nemaju karakter nasljednika krune. Ona i Ferdinand su ipak hrabro nastavili svoju ljubav, svoju borbu i nažalost zaustavljeni su atentatom koji su u svakom slučaju napravili politički sluđeni avanturisti. Da li je organizator Apis ili neko, ili iz malo jačeg središta svjetske moći, među kojima i dvor, još dan danas se vode polemike. Taj atentat traje zapravo još danas. Posljedice tog atentata i njegove meandri, labirinti traju danas. Da, atentata nije bilo, evo kakva bi bila budućnost njih dvoje? Pa mislim da bi naši bolje prošli kad bi rezervni golman reprezentacije bio Oblak. Time sam rekao da bi vjerojatno u reprezentaciji za koju bismo navijali igrali i Oblak i Buksa i Poljaci, Česi i Slovaci. Sad, da li bi time osvojili medalju, još nećemo nikad doznati, naravno. Sofija inače je bila Čehinja, koliko je ta informacija poznata ili nepoznata široj javnosti? Pa mislim da je prilično nepoznata, barem malo poznata, iako su zagrebački režiseri napravili dva dobra filma o atentatu, ali u jednom je glumila Poljakinja, Sofija u drugoj Brazilka. Tako da, svakako je manje poznata, da. Mislim da dosta ljudi o kojima sam govorio nisu uzimali previše obzir to da je ona bila Čehinja. Zato i danas na tribini hrvatskog češkog društva imamo puno razloga da joj posvetimo 110. obljetnicu njene tragične pogibije. Pogibija je tim tragičnija što ona zapravo nije trebala ni biti tamo. Što se slučajno baš na toj ruti, ona nije bila meta. Bila je kolateralna žrtva, nažalost. Ali, nažalost, taj atentat je ipak svojim posljedicama doveo do raspada nekoliko carstava, do Prvog svjetskog rata, promjene političke karte svijeta i Europe, čije posljedice vidimo i danas. Poglavito, recimo, u ratu u Ukrajini, gdje se vodi još uvijek nastavak Prvog svjetskog rata. Malo je poznato, recimo, da u Ukrajini jedan ukrajinski heroj zove se Vilim Austrijski, ili ti Vasilj Višivani po ovim šarama na košulji, koji je heroj ukrajinske borbe za neovisnost i zapovjednik sićskih strijelaca, elitne postrojbe boraca za nezavisnost Ukrajine u one dobe. Stradao je 48. u Staljinovim čistkama. Valentić, hvala vam puno na razgovor. Hvala i vama. Emisiju nastavljamo u sportskom duhu. Povodom olimpijskih igara u Parizu, veleposlanstva i instituti stranih država organizirali su u centru grada manifestaciju naziva Olimpijska baklja kulture i sporta. Na svakoj lokaciji građani su mogli prikupiti pečate u svoju posebnu putovnicu i proslaviti sportski duh, raznolikost i kulturno bogatstvo Europe. U ovoj hvale vrijednoj manifestaciji na inicijativu Francuskog instituta pridružile su im se kolege iz Italije, Mađarske, Grčke i Portugala te veleposlanstava Slovenije i Španjolske. Mi smo razgovarali s predstavnicama Slovenije i Mađarske. Danas ovdje vidimo zagrijavanje kao vatreni produkt.
utakmicu, evo što nas očekuje? Danas na Europskom trgu od 10 do 14 sati igramo razne olimpijske sportske igre u godini olimpijade. Eto, ove godine nas očekuje olimpijada u Parizu i na inicijativu Francuskog instituta u Zagrebu instituti raznih država su se uključili u ovu manifestaciju koja je eto danas baš na jedan prekrasan dan kad na Europskom nogometnom prvenstvu i Hrvatska igra. Šest instituta i veleposlanstava su se uključili u ovu manifestaciju na raznim trgovima u centru grada Zagreba. Tako su uključili i portugalsko, španjolsko, talijansko i mađarski institut i slovensko veleposlanstvo i naravno francusko koje je inicijator cijele ove manifestacije. Eto, na ovom Europskom trgu u organizaciji mađarskog instituta igramo tegbol. Tegbol je jedan ne olimpijski sport za sada, mađarski izum koji je sličan stolnom tenisu, ali igra se s nogometnom loptom sa nogama, isto kao i u nogometu. To je najbrže rastući sad popularni sport, a slovenska ambasada nam je priredila košarku, tako da eto, svi koji tu prolaznice žele malo zaigrati, imat će priliku u ovakvom jednoj putovnici na kojoj piše štafeta europske baklje kulture i sporta, dobiti žig na svim ovim stanicama na kojim će isprobati ove sportske igre koji su tu i možda zaslužiti neko osvježavajuće piće. Evo na ovoj lokaciji tu recimo konkretno CD-Vitu. Evo tu na ovim plakatima ili molinovima može se vidjeti svi olimpijci koji su ili dio barem njih koji su osvojili olimpijske medalje zlatne. Jel? Tako da Mađarska je s obzirom na broj. To udarni sportovi. Da. Pa udarni sportovi su plivanje i mačevanje, najviše i više boj, gdje Mađarska osvaja već tradicionalno olimpijske medalje. U grupnim sportovima je vaterpolo najčešće. Jel? Bila je jedna zlatna generacija nogometa koja je možda svima, evo danas kada se igra Europsko nogometno prvenstvo, najpoznatija ta mađarska zlatna generacija, laka konjica koja je bila predvođena puškašem. Ali svi ostali sportovi su u Mađarskoj jako popularni i velim, s obzirom na broj stanovnika, Mađarska je jedna država koja ima najviše osvojenih olimpijskih medalja. Tako da eto, na ovu eto isto može se vidjeti s kojom sportu koja osoba je koliko i koje godine osvojila medalju. Bilo nam je ovo prilika da to možda tu u ovoj sportskim igrama izložimo i ljudi neka vide taj podatak. U Parizu vjerujem imate svojih konja za trku, čemu se evo nadaju Mađari kojim Pa mi ćemo kao predstavnik Zagrebačkih Mađara, mi ćemo zasigurno navijati za hrvatske sportaše, ali isto tako ne manje zdušno će se navijati sigurno i u Mađarskoj, pa će oni navijati za svoje sportaše. Pa opet je tu plivanje vjerojatno ono što je udarno. Pa eto, loptaški sportovi su uvijek interesantni, to su najviše praćeni i rukomet i tak dalje. Vrlo zanimljivo, Mađarska je zemlja bez mora, plivački sportovi je vrlo popularno. Pa jasno, i vaterpolo to je vrlo interesantno. Vjerojatno je to zahvaljujući tomu što jako se puno ulaže u plivački sport ili u infrastrukturu. Tako da bazena ima u svakom manjem mjestu u Budimpešti, ne znam vam ni broj koliko ih ima gdje ljudi mogu trenirati. Pa što se toga tiče, sigurno je jako veliko ulaganje u infrastrukturu sporta i poticaj mladih da se uključe u sport. Evo, prošle godine najveći svjetski događaj je bio atletsko svjetsko prvenstvo u Budimpešti. Izgrađen je jedan prekrasni nova arena, tako da eto, to je bilo. Hvala vam. Da. Danas imamo ženski košarkarski klub Cure iz Domžala koji prezentiraju košarku, koja je jedna od tipičnih slovenskih sportova, budući da svi znamo Luku Dončića. Evo, odlučili smo Cure prezentiraju, uključuju porodice, djecu koji mogu bacati na koš. Evo, kad pogode dva koša mogu si pridobiti CD-Vito koja nam je danas sponsor. I super nam je, super se družimo, ima baš puno posjetitelja danas. Bravo!
mislim da je to od velike važnosti. Mi puno surađujemo sa institutima drugih zemalja u sklopu UNIC, znači Europskog udruženja instituta kulture i veleposlanstva koje pokrivamo, kulturu i sport. Radimo neke projekte, sad smo odlučili prije olimpijskih igara ove godine da ćemo napraviti jedan projekt vezan za igre i svi ćemo prezentirati svoje vodeće sportove i sportove za koje smo se odlučili, po kojima smo poznati. Ja mislim da jesu i da pogotovo u zadnje vrijeme to se još više povezuje. Radimo puno na sportskoj diplomaciji, radimo i projekt sportske diplomacije na jesen sa drugim zemljama. Tako da u biti sportaši su promotori zemlja na jedan način, tako da su naši diplomati vani, a na drugoj strani i diplomati, mi na veleposlanstvima možemo promovirati naše sportaše i naš sport. Tako da to je zaista jako povezano. Mi smo poznati po biciklizmu, naravno. Da, biciklizam je naš sport, košarka, onda veslači su jaki. Imamo dosta poznati, koliko smo mala zemlja, u biti imamo dosta poznatih sportaša. Da. Tako da, evo, navijat ćemo i nadamo se da ćemo biti među medaljama. Emisiju završavamo s našim Crnogorcima. Oni su nam predstavili jedno zanimljivo štivo. Evo o čemu se radi. Knjiga se bavi analizom određenih procesa i to diplomatskih procesa u crnogorskoj diplomaciji, odnosno djelovanjem crnogorskih diplomata unutar mreže državne zajednice Srbije i Crne Gore. Da pojasnim, crnogorski diplomati su u tom razdoblju postojanja zajednice, dakle od 2003. do 2006. kad je neovisnost i obnovljena, bili u diplomatskim misijama, veleposlanstvima i konzulatima državne zajednice i morali su zastupati interese zajedničke države, ali isto tako zastupati interese one jedinice koja ih je poslala na mandat, a to je bila Crna Gora. A interes Crne Gore je u to doba bila potpuna neovisnost. Tako da je prilično je neobično u diplomaciji takva vrsta djelovanja. To je nešto što se zove protodiplomacija, ali knjiga se bavi i nekim povijesnim pregledom crnogorske diplomacije od Berlinskog kongresa kad je Crna Gora dobila svoju de jure neovisnost, pa onda sve do 2006. kad ju je obnovila referendumom. U redu, evo onda sljedeće pitanje na koje ste mi već pomalo i odgovorili, ali evo konkretnije, zašto ste se baš sada u ovom trenutku odlučili napisati, odnosno do prije godine dana kada ste već završili djelo, zašto baš sad u ovoj sekundi i koji je zapravo glavni cilj sadašnjeg objavljivanja te knjige? Diplomacija je nešto čime se ja bavim u svom akademskom radu i istraživanju i htjela sam povezati diplomaciju kao nešto što poznajem i Crnu Goru o kojoj nema puno akademskih studija. Obično su natpisi o Crnoj Gori dio neke veće studije koja se bavi ili bivšom državom ili nekim regionalnim studijama, tako da je jako malo literature koja je zapravo posvećena samo isključivo Crnoj Gori. To je bio moj motiv, zabilježiti neke procese koji su bili veoma važni, staviti ih na papir i nekako ih ostaviti budućim generacijama u nasljeđe. Evo, pošto ste vi rekli da vam je diplomacija zapravo vaše primarno zanimanje, ne vaš primarni interes, možete li mi zapravo sada evo prokomentirati recimo nekakve diplomatske odnose trenutne vezano za odnos između Crne Gore i Srbije? Kakvi su trenutni odnosi, koje su vaše želje, kako bi, u kojem smjeru bi vi voljeli, u kojem svijetu bi vi voljeli da to
se razvije dalje. Diplomatski odnosi su uvijek nekako refleksija i onih političkih, tako da su sadašnji diplomatski odnosi Crne Gore i sa susjednim zemljama, uključujući i Srbiju i Hrvatsku, zapravo refleksija i političkih odnosa. Došlo je do promjene vlasti, to znamo, i svaka promjena vlasti naravno ima utjecaj i na diplomaciju, jer diplomati nisu slobodni umjetnici. Ja ću samo iskoristiti priliku pa naglasiti da je diplomatska služba u Crnoj Gori tradicionalno bila najbolje ustrojena institucija. Čak i za vrijeme kralja Nikole to je bila institucija u kojoj su dolazili visokoobrazovani muškarci u to doba, koji su bili vrlo reprezentativni. To je bila riječ koja se koristila, jer se veoma vodilo računa o tome ko predstavlja tako malu državu u inozemstvu. U današnje vrijeme crnogorska diplomacija je slijedom toga, napomenuću, bila i najjača prilikom ulaska Crne Gore u NATO, ali i prije toga prilikom obnove neovisnosti, kad se radilo na obnovi neovisnosti od 2003. do 2006. intenzivno. Veoma se pazilo na kadrove, da budu stručni, da budu poštovani u međunarodnim krugovima, ali diplomacija danas prolazi kroz određeno, možda otežano razdoblje, ako bih ovako mogla to slobodno reći. Znamo da je određena lista diplomata, odnosno ambasadora koji su trebali biti poslati u inozemstvo, stopirana zbog određenih razloga. To se očekuje da će se svakako razriješiti na jesen, i bilo bi dobro da se razriješi, jer diplomatski odnosi su vezani uz političke, pa onda nije dobro imati privremenog otpravnika poslova na neki duži period, jer i to isto tako govori o političkim odnosima i ambicijama između država. Pa evo onda da se nadovežemo na još neko pitanje vezano za te diplomatske odnose između Crne Gore i Srbije. Da li smatrate da su oni zapravo potegnuti za samom prošlošću i dosta zategnutim odnosima između bivših članica prethodne države? Da li mislite da su i dalje ostali takvi odnosi, i u kojem svjetlu vidite da bi se to dalje moglo razviti? Koja je vaša želja, koja je krajnji cilj zapravo razvitka i poboljšanja diplomatskih odnosa? U poboljšanju diplomatskih odnosa između Crne Gore i Srbije, to je jedan konstantan roller coaster. Kad javnost misli da su ti odnosi bili fantastični na najvećoj razini, oni su zapravo bili hladni. Tako da je taj dijalog potrebno usko pratiti da bi se mogle neke stvari bolje određivati. Ono što sada vidimo, ako mislite na nekakve pretenzije Srbije nad Crnom Gorom, to ipak nije došlo do uplitanja kao što je to bilo nekako medijski prezentirano, a kako će se stvari odvijati, to opet sve ovisi o političkoj situaciji i političkim nekim ambicijama. I evo posljednje pitanje koje je malo vedrije, s obzirom da je Crna Gora zapravo jedna od možda čak potencijalnih članica daljnjih savezničkih zapravo i udruga i svega, ali i samim time Europske unije, koje su vaše želje diplomatske i u kontekstu Europske unije, i koji su nekako ciljevi na kojima bi voljeli vi vidjeti da se zapravo više poradi u odnosu ka Europskoj uniji? Crna Gora je, podsjetit ću, članica NATO-a. Crna Gora je također država kandidatkinja za EU, tako da je na dobrom putu, i u skladu s tim se i birala diplomatska mreža Crne Gore i ljudi koji će predstavljati Crnu Goru na tim adresama koje su najvažnije. Crna Gora nema široku diplomatsku mrežu kao što je to imala naravno Jugoslavija, ili kao što to imaju susjedne države koje imaju više interesa, mogućnosti i kapaciteta. Tako da diplomatska mreža Crne Gore nije razgranata, ali to svakako ne znači da ne mora biti kvalitetna. I evo posljednje pitanje, koja je vaša poruka zapravo s ovim vašim dijelom, i koja je vaša nekako zadnja riječ kojom bi zaokružili ovaj krat? Ma, neka posebna poruka ja je iskreno nemam. Dijelo je napisano, dijelo je objavljeno. O kvaliteti dijela će govoriti drugi, ne ja. To je ono najbolje što sam ja mogla dati u određenom trenutku, i jesam dala najbolje. Koliko je to dobro, kažem, ocijenit će ostali. Ono što je meni drago je da sam eto ostavila neki pisani trag o jednom važnom razdoblju u Crnoj Gori, a to je obnova neovisnosti, sve ono što je došlo prije toga, i sav trud, zalaganje i planovi koji su eto bili uspješni. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jednih nacionalnih manjina. Hvala vam na pozornosti i do sljedećeg tjedna. Srdačan pozdrav!